Ja ne bježim od rada, ali je teško naći stalni posao. U zadnje vrijeme stvari su krenule nabolje. Imali smo dovoljno hrane i uštedili nešto novaca. Kada sam saznao da sam testiran pozitivno na tuberkulozu, mislio sam da ću poluditi. Ja obično ne vjerujem u sistem. Ako nemaš dovoljno novaca, zaboravi. Ali ako se stvarno razbolim, neću se moći brinuti za moju porodicu. Šta će biti sa mojim suprugom? Šta će biti sa mojom čerkom? Svakako neću da završim kao moj prijatelj Jasmin. On je dobio tuberkulozu i to je stvarno bilo jako teško. Na neki način Goran je imao sreću. Da sam na vrijeme saznao da sam zaražen, mogao sam lijekovima spriječiti razvoj bolesti. Jasmin i ja upoznali smo se na poslu. Ponekad bismo se družili i poslije posla, gledali utakmicu, kartali, večerali s mojom porodicom i prije nekoliko mjeseci Jasmin je počeo često kašljati. Vremenom, kašalj je postajao sve jači i jači dok na kraju nije bio u stanju da ga zaustavi. Bio je stvarno bolestan. Zabrinuo sam se za njega. Kad je konačno otišao u bolnicu, ustanovilo se da ima tuberkulozu. Tuberkuloza je najgora stvar koja mi se desila u životu. Nisam mogao vjerovati da se čovjek može tako loše osjećati. Biti tako slab i uvijek umoran. Taj stalni kašalj. Službenici odjela za zdravstvo kontaktirali su nas nakon što se Jasmin razbolio. Objasnili su nam da bismo se trebali podvrgnuti testu za tuberkulozu, budući da je Jasmin s nama provodio puno vremena. Kad se pokazalo da je moj probni kožni test pozitivan, ljekari su me uputili na još nekoliko testiranja na klinici. Rekli su da će pregled i rentgenski snimci pluća pokazati da li i ja imam tuberkulozu. Samo se sjesti. Ja sam dr. Matthews. Dr. Matthews, drago mi je. Siguran sam da ste zabrinuti. Prije nego što nastavimo razgovor, želio bih vas uvjeriti da će sve informacije u vezi sa vašom bolešću i liječenjem ostati isključivo među nama. Naš je jedini cilj vaše zdravlje i zdravlje članova vaše porodice. Šta pokazuju moji testovi? Rengenski snimak pluća je normalan. Međutim, kao što znate, vaš probni kožni test je pozitivan. Šta to u stvari znači? To znači da vašem tijelu ima bakterija koje uzrokuju tuberkulozu. Ali ja sam u dobroj formi. Uopće se ne osjećam bolesno. Dobra je vijest da vi niste bolesni. Vi nemate tuberkulozu. Ne osjećate se bolesno zato što imate samo TB infekciju, ali ne i tuberkulozu. Ipak, bakterije postoje u vašem tijelu. Bakterije se vrlo lako prenose putem zraka. Ako provodite dosta vremena u istom prostoru sa osobom koja ima tuberkulozu i koja kašlje, možete udahnuti tuberkulozne bakterije. Vaše je tijelo trenutno izgradilo zid oko bakterija kako bi vas zaštitilo od razvoja tuberkuloze. Ali, ako vaš tjelesni obrambeni sistem oslabi, taj se zaštitni zid može srušiti. U tom slučaju i vi se možete razboliti. Kažem vam, užasno je kad boluješ od tuberkuloze, sve te tablete, svaki dan, mjesecima. Šta je sa mojom ženom, sa mojom kćerkom? Jesam li mogao njih zaraziti? Ne. Inficirati drugu osobu možete samo ako imate tuberkulozu, ali ne i kada ste samo inficirani. Zato je potrebno da što prije počnemo sa preventivnim tretmanom. Kakva je to vrsta tretmana? Postoje lijekovi koji napadaju tuberkulozne bakterije u vašem tijelu. Obično se uzimaju svaki dan u razdoblju nekoliko mjeseci kako bi se uklonila infekcija. Ali ja dobro jedem, uzimam vitamine. Zar to ne pomaže? Dobra ishrana pomaže da budete izdržljiviji i snažniji. Ali sama ishrana ne može otkloniti tebe infekciju. Ako se razbolite, završit ćete u bolnici. Ili još gore, postoje mogućnosti da zarazite vašu porodicu i prijatelje. Ja nisam navikao i ne volim uzimati tablete. Razumijem, ali u ovom slučaju se radi samo jedno ili dvije tablete dnevno. Ako se razbolite, morat ćete uzeti mnogo veću količinu lijekova. Ja stvarno ne volim tablete. No, šta se tu može? Ljudi moji, da sam bar saznao ranije, mogao sam spriječiti tuberkulozu. E da sam samo znao. Znači, ako nastavim uzimati lijekove, ne treba da brinem? Ovaj način preventivnog liječenja
pokazao se najefikasnijim u borbi protiv tuberkulozne infekcije. Naravno, svako uzimanje lijekova može imati popratne posljedice. Ovaj se tretman koristi vrlo uspješno već godinama. Ozbiljno vam preporučujem da što prije počnete sa preventivnim tretmanom. Sigurno će vam pomoći. U redu, slažem se. Uradit ću to. Odlično, jako dobro. Mnogo ljudi proživljava iste brige i strahove koje smo vidjeli u Goranovom slučaju. Tuberkuloza je opasna bolest, ali se može i spriječiti i liječiti. Od svih pacijenata koji dobiju tuberkulozu, pola će dobiti u roku 2 godine nakon zaraze. Zato je važno početi liječenje na vrijeme i ne prekidati liječenje nakon što ste ga započeli. Činjenica da imate tuberkulozu ne znači da trebate biti isključeni iz društva. Svaki treći stanovnik svijeta inficiran je tuberkulozom. Svako je može dobiti. Bogati, siromašni, muškarci, žene, mladi, stari, pa čak i doktori medicinske sestre kao što sam i ja. Zato je bitno izvršiti testiranje. Ako se otkrije da ste zaraženi, s mjesta se trebate podvrgnuti liječenju. Čak i ako ste bili zaraženi davno, preporučujemo da se podvrgnete preventivnom liječenju. Od trenutka kad sam postao svjestan svih činjenica, bilo je lako donijeti odluku. Preventivni tretman bio je lak. Na klinici su mi puno pomogli. Odgovorili su na sva moja pitanja. Izašli su mi u susret prilikom zakazivanja ljekarskih pregleda. Jednom su radili do kasno u noć, a jednom su me primili čak i u subotu. U početku sam bila vrlo uplašena i zbunjena. Ali od Gorana sam naučila mnogo o tuberkulozi. Vrlo ju je lako otkriti i spriječiti. Moja kćerka i ja napravile smo test tuberkuloze. Pokazao se negativan. Goran ne može više prenijeti bakterije tuberkuloze na nas, a sada kada uzima lijekove, ni on se neće razboliti. Ja sam tip čovjeka koji zaboravi navući čarape kada žuri, ali zaista mi nije problem da zapamtim uzeti lijekove. Uzimam ih jednom dnevno, najčešće prije spavanja. Na kliniku idem jednom mjesečno radi kontrole i tada mi daju i mjesečnu dozu lijekova. Hvala vam što ste mi izašli u susret i promijenili vrijeme pregleda. Šef je tražio da dođem raditi u to vrijeme da zamijenim kolegu. Nema problema. Mi ne želimo da vam liječenje poremeti radne obaveze. Da, gospodine Petrović. Još mjesec dana i vi ste gotovi. Ovo je vaša zadnja doza lijekova. Hvala lijepo. Pa nije bilo tako strašno. Hvala vam puno. Preventivni tretman je najbolji način da budete sigurni da nećete dobiti tuberkulozu. Zdravstveni odjel nastoji da cijena tretmana bude pristupačna svima. U većini slučajeva tretman je ili besplatan ili je cijena simbolična. Osim toga, nastojimo da se prilagodimo vama i vašem slobodnom vremenu, a ukoliko želite, možemo vas nazvati dan ranije kako bi vas podsjetili na zakazani pregled. Hej, vas dvoje, još malo je vrijeme za spavanje. Opa, vrijeme da uzmem lijek još malo. O, Šarlota, kako smo mi sretne da se tata nije razbolio. I ja isto. Prije nego što ste stigli u Sjedinjene Američke Države, možda ste bili vakcinisani sa takozvanom BCG vakcinom, koja je trebala da spriječi tuberkulozu. Pošto dolazite iz krajeva gdje je broj slučajeva tuberkuloze veliki, efikasnost BCG-a slabi tokom godina i postoji mogućnost da ste još zaraženi. Osoba koja je bila vakcinisan sa BCG-om ima veliku šancu da još bude zaražena ako reakcija na tuberkulozni test je velika, ako ste vakcinisali prije mnogo godina ili ako ste u skorije vrijeme imali kontakt sa osobom zaraženom TB-om. Jako je bitno da se testirate na tuberkulozu sa ili bez BCG vakcinisanja da bi stručna osoba mogla da uspostavi dijagnozu i vaš tuberkulozni status. Na ovaj način omogućujete zdrav početak u vašoj novoj zajednici.